po mom mišljenju je dobro što današnja sjednica nije održana, što je odgođena, jer nije postojala većina koja bi mogla donositi kvalitetne odluke. Iz toga da se bezveze ne blamiramo i da građani ne slušaju samo prepucavanja, mislim da ništa ne kasnimo ako se za tjedan dana ili za 10 dana održi ponovo sjednica i treba se bolje i kvalitetnije pripremiti. To je razlog i mislim da se toga treba držati. Hvala. Apsolutno mislim ja i misli svi vijećnici Kluba Stranke demokratske akcije. Ja ne znam šta je to toliko bilo goruće, pa da se sjednica, naš prijedlog je bio da se odgodi za 4. februara, znači za 4 dana da se odgodi sjednica. Mi znamo da je jedna četvrtina grada ostala bez grijanja u sred zimi. Ove su najveća je sreća što su tople zime. Ostavili smo te građane bez grijanja, mislim da je to vrlo neozbiljno, neprofesionalno. To je danas na sjednici 12. redovnoj sjednici općinskog vijeća stavljeno kao 6. točka, informacija o stanju grijanja u naselju Nugle. A ne trebamo zaboraviti da smo ovo isto općinsko vijeće da je finansiralo ovu toplanu i sad postavili smo nekoliko pitanja. Naravno, kakvi su aranžmani između Kožare, jer to je privatno preduzeće sada i sad nema nikakve odgovornosti prema ovom gradu. Onda mi smo predložili da se sadašnji vlasnik Kožare obrati ovom vijeću, da se odgodi sjednica za 4 dana i da vidimo taj gorući problem, kako riješiti problem grijanja u sred zime, u pozime u ovom gradu. Nažalost, mi smo se izjašnjavali o tome, evo, čuli smo komentare svih ovih predstavnika i mislim da je to bio apsolutno opravdan razlog da se poradi na ovome što hitnije. Da vam kažem, ovo je politika, ta nova većina, to su samo priče pojedinih vijećnika. Mi smo imali ovdje da pravimo promociju za izbor dekana na fakultetu. Ja čestitam, podržavam naravno sve prijedloge i što ide u korist ovog grada, ali smatram da trebamo mi kao vijeće raditi za dobrobit ovog grada i građana koji žive u jednoj vrlo teškoj situaciji. A nakon što su 3 vijećnika SDP-a napustila svoju bazu, na čelu sa Šećićem kao predsjednikom klubom, zatim dvojicom vijećnika Hadžiahmetovićem i Bečirovićem, očito da se nije među vremenom uspostavila nova parlamentarna većina, što je cilj HDZ-u i SDA-u. Današnja sjednica zbog nedolaska 2 vijećnika SDA nije se mogla držati po onom planu kako je ta eventualno nova parlamentarna većina planirala. Uprkos što je bilo vrlo interesantnih i vrlo važnih pitanja koje su trebala riješiti na današnjoj sjednici, kao što je grijanje, kao što je povratak općinskog poljoprivrednog zemljišta, kao što je informacija o sportu i tako dalje, mi smo rekli, to ste vidjeli jasno, da apsolutno ne bježimo ni od jedne većine koja se demokratskim putem uspostavi i radit ćemo normalno sve u interesu građana. SDP je bio opozicija niz godina. Ako se to desi i ovaj put, mi ćemo dati svoj puni doprinos boljem i kvalitetnijem radu vijeća i svakako u interesu građana Bugojna. Pa jasno, to su građani mogli sami da vide bez mog komentara da je to cirkus, da je to bio u stvari jedan pravi cirkus. Sjednica nije održana, vjerujte mi da ja ne znam iz kojih razloga nije održana. Imali smo predviđanje dnevne red koje je utvrđeno na kolegiju, svi su imali pravo tražiti izmjenu dnevnog reda, ali traženje događaja na sjednici je jako neozbiljno. Imali smo tačku dnevnog reda vraćanje općinske imovine, zemlje i toga u posjed općine. Imali smo tačku problematiku grijanja građana ovdje. Bez ikakvog objašnjenja vijećnici nisu podržali taj dnevni red. Jasno je bilo, jel, bili su protiv, moglo je se vidjeti ko je SDA, HDZ, ja sam tražio pojedinačno izjašnjavanje da građani predsjednik kluba našto imao pravo da vide ko to obstruira rad općinskog vijeća. Očito je na pomalu neki pokušaj formiranja neke većine koja nije uspostavljena, labilna. Mi smo i molili i tražili, insistirali, što je rekao predsjedavajući, da se sjednica održi, a prvog momenta kad saberu 13. i kad budu spremni da se mijenja predsjedavajući, da vraćaju opet vetu, pa SDA i HDZ da to kažu i predsjedavajući sam sazva sjednicu, ne trebaju, to je predsjedavajući rekao molijeći da se ova sjednica održi da bi riješio ove pitanje koje je bilo, koja je bila na dnevnom redu, ali to se nije desilo, građani su mogli vidjeti izvu, ja ne znam razlog, nikakav zbog čega se ova sjednica ne bi ja napravila. Hvala.